Imamo dalje. Gospodin, u ime kluba HDZ-a, gospodin zastupnik Andrija Hebrang. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, odmah moram reći da mi nismo za takvo povjerenstvo istražno, jer to smatramo politizacijom. Politizacija istraga koje su u tijeku ne može doprinijeti pravnoj državi i onome što se svi kunemo, a to je da želimo iskorijeniti kriminal i korupciju. Zašto to smatramo politizacijom? Sad ću objasniti. U kojem trenutku je došlo do ovog zahtjeva? Do sada je pokrenuto istraga, a dignute su neke optužnice, protiv desetaka i desetaka onih koji su bili bliski HDZ-u. I bilo je i u našim redovima, a i u medijima, nekih primjedbi da je to politički progon HDZ-a. I mi nismo to dizali na najvišu političku razinu koja se zove Hrvatski državni sabor i mi nismo tražili istražno povjerenstvo, nego smo odlučili pustiti institucije da rade svoj posao, a to znači DORH, a to znači policija, a to znači hrvatsko pravosuđe. I nismo politizirali, nego smo rekli mi ćemo biti za istrage protiv svih bez obzira kome pripadaju. I što se sad dogodilo? Božica pravde na onoj svojoj vagi samo jedan predmet metnula na lijevu stranu vage. I odmah eksplozija do državnog sabora, odmah eksplozija do zahtjeva za istražno povjerenstvo. I to je očita politizacija. U ovom predmetu, na čiji zahtjev i na temelju čije izjave bi radilo ovo povjerenstvo? Na temelju izjave gospodina Polančeca, koji je pravomoćno optužen u jednom predmetu, nepravomoćno u jednom predmetu i protiv kojega su u tijeku istrage još nekoliko predmeta gdje je osumnjičen za teška kaznena djela. I na temelju izjave takve osobe, koja koristi sve, pa i javnost, pa i svog odvjetnika, da pokuša skinuti sa sebe optužbu i krivicu i sumnju, na temelju toga ćemo mi sad uzvitlati cijelu državu i skrenuti pažnju sa pravih istraga. E, nećemo. Neka, bez obzira na tu izjavu, policija istraži što je radio gospodin Grbić, neka državno odvjetništvo istraži ima li elemenata za kaznenu prijavu i neka istraže sve nadležne institucije da li je ovo skuhano u jednoj poznatoj kuhinji, a skuhano jest, i da li u tu juhu moramo upasti baš svi i uništiti Hrvatsku kao pravnu državu. Politizacija istražnih tijela nije dobra za iskorjenjenje kriminala i nije dobra za završetak pregovora sa Europskom unijom, jer smo i do ovog rezultata došli upravo zato jer nismo politizirali, nego smo rekli svi su krivi ako im se to dokaže, bez obzira kojoj stranci i političkoj opciji pripadaju. I sad vas ja pitam, ako krenemo s istražnim povjerenstvima, a promijenili smo Ustav i skinuli smo zastaru sa svih mogućih kaznenih djela u prošlosti, zar ćemo onda osnovati istražno povjerenstvo i kada na lijevu stranu vage dođe, a mora doći, i Excelsior i privatizacija 25% dionica INE za koju uopće nismo znali da je privatizirano, to je strateški paket, i Barbariga, i 3. maj, i tržnice, i onih milijun i nešto što fali u aferi Daimler-Benz koji su još uvijek nedokazano otišli u nečiji džep, jer kao što znamo svota koju je Daimler-Benz referirao je veća od one koja je kod nas istražena i osumnjičena. Zar ćemo za sve te lijeve osumnjičenike, da ih tako uvjetno nazovem, osnivati istražna povjerenstva, onda ovaj sabor doista neće više drugo ništa raditi. Zato vas molim, ponašajte se onako kao što smo se i mi ponašali kada su pripadnici naše političke opcije bili osumnjičeni, jer to je jedini put za pravnu državu. Zato ne politizirajmo, nego ih pustimo da neovisno rade. Gospođa Jadranka Kosor je najzaslužnija za ovaj val borbe protiv korupcije i kriminala. Sad pokušavate i to, jer su izbori blizu, jer je počela kampanja, i to pokušavate minimizirati. Neće vam uspjeti. Zna se ko je što učinio u ovoj državi u borbi protiv kriminala. Zna se ko je prihvatio da i u našim redovima mogu biti nepošteni i zna se tko to neće prihvatiti za svoje redove. Zato vas molim, budimo zreli i dorasli, kriminal ne poznaje stranke, kriminal poznaje samo valutu. U ovom slučaju istražno povjerenstvo bi skrenulo temu sa glavnih krivaca, a to nama nije u interesu. Mi smatramo da će policija, DORH
Vijeće za nacionalnu sigurnost, a ako treba i pravosudne institucije, učiniti ono što su činili do sada. Hvala. Sada povreda poslovnika, gospodin Andrija Hebrang. Hvala lijepo, članak 209. Kolega uopće nije ispravio moj navod, jer ja nisam rekao da je to politizacija, nego da mi mislimo da je to politizacija. A kolega već od 1000... A dragi kolega, već od svibnja 1990. na vaš užas imamo pravo misliti. Idemo dalje. Isto tako povreda poslovnika, gospodin Andrija Hebrang. Hvala lijepo. Pa što se tiče pristojnosti, vi ste već upozorili, a ja ću upozoriti na povredu poslovnika, članak 209. Kolega Linić je opet citirao mene za nešto što nisam rekao. Rekao da sam ja rekao da se provode istraga, da se ne provode. Ja sam rekao, pustimo institucije koje su nadležne da odluče da li će se provoditi kako. Ja razumijem da dobro ne čuje, jer je uzbuđen, jer ga je konačno Božica pravde u svoj mlin uzela. Ali isto tako ne razumijem zašto govori o povremenim istinama kad je on taj koji nikad ne govori istinu. A još će manje sad kad ga samelje Božica pravde. Hvala. Gospodin Hebrang, povreda poslovnika. Izvolite. Pa opet članak 209. Dakle, dvije neistinite tvrdnje koje meni stavio usta. Prvo, ja nisam rekao da moraju doći na lijevu stranu vage, nego da će istrage pokazati da li će doći na lijevu stranu. To je, nisam ja rekao da moraju. Ja mislim da moraju, ali to nisam rekao. A što se tiče ovih izmišljotina, to samo pokazuje na kojoj strani je Božica pravde. Evo, imamo i povredu poslovnika gospodina Andrije Hebranga, izvolite. Sramotno i beskrupulozno kolega je Jurjević Baja je povrijedio točku 209 i 214. 209 zato jer sve što je rekao je neistina i netočno je citirao, a 214 zato jer vrijeđa, a ne bi smio vrijeđati, iako on mene ne može uvrijediti jer za mene vrijedi uvijek, važno je tko kaže, a ne što kaže. Pa to što je on vidio nekoliko Hebranga, meni je kompliment, ja na njegovom mjestu vidim jednu veliku nulu.